Župan Nikola Dobrostavić potpisao je ugovor o koncesiji na pomorskom dobru s predstavnicima tvrtke Ribamljet. Planiramo povećati proizvodnju znatno, za to će nam biti potrebna investicija prema feasibility studiji od preko 1 milijun eura. Rad na otoku je izazov, međutim mi smo ponosni, imamo zaista najbolje uvjete, mogu reći tako, na cijelom Jadranu za uzgoj. Plasiramo uglavnom od Prevlake do Trogira, s tim da ponekad radimo i izvoz u Italiju. Imamo 3 vrste, znači ovrata, brancin i hama. Načelnik općine Mljet Živo Market dodao je kako je potpisana koncesija od velikog značaja i za samu općinu. Ali je zaista na lijepa nadopuna našim turističkim kapacitetima, restoranima, hotelu, jer moramo znati da i ribe koja danas se hvata, divlje ribe je sve manje i da nema ribe Mljet i ovog uzgoja koji imamo tu na otoku, zaista bi bio problem kako proći kroz tu turističku sezonu i naše goste uputiti zadovoljne. Inače, riječ je o ugovoru koji se potpisuje nakon odluke o dodjeli koncesije koju je donijela Županijska skupština. Koncesija je dodijeljena na 10 godina za uzgoj ribe na površini od gotovo 54 tisuće metara četvornih. Evo, želim ribi Mljet i dalje poslovni uspjeh kao što je to bilo do sadašnjem radu. Evo, u ribarstvu, ribogojilištu su se pokazali odličnima i čestitam im na tome. Jedno i drugo područje ovisi o nizu prostornih studija, utjecaj na okoliš i ostalo, jer u samom uzgoju ribe i samom ovom djelatnosti je vrlo važno koliko se na određenom području dozvoljava uzgoj godišnji uzgoj ribe u tonama. Dakle, prva studija koja je bila iz 2014. godine dozvolila je uzgoj do 100 tona, da bi kasnije ovom koja je rađena prije ove koncesije koju smo proveli kroz 2023. godinu, bilo dozvoljeno još 540. Dakle, ukupna količina ribe koja se može uzgajati na ovih 90 tisuća kvadrata je 640 tona. Naknada, kako ste vidjeli, za koncesiju, ovo prvo područje je nešto više od 2600 eura, na drugom je 3500. Dakle, naknada nije ona koju smo navikli komercijalno gleda. Koncesionar također plaća 1% promjenjivog dijela, što je višestruko veće od ove fiksne naknade. Iz županije su za kraj poručili kako im je zadovoljstvo vidjeti kako se razvijaju i druge djelatnosti osim turizma, poput upravo ribarstva.